Jedna od tvrtki koja je gradnju gumenjaka dovela do samog vrhunca svakako je domaća tvrtka Bura brodovi. Oni u svojoj ponudi imaju cijelu paletu svih vrsta gumenjaka i to u rasponu od 2,10 pa sve do 9,50. Od malih bajbota pa sve do luksuznih gumenjaka najviše klase za probranu klijentelu. Njihovu gamu proizvođač je podijelio u 4 skupine: Tender, Tender Rib, Sport and Fun te Elegance. Bez obzira na to radili se o bajbotima ili najluksuznijim modelima, svima su zajednička kvaliteta izrade, izvrsna maritimna svojstva, praktičnost i jednostavnost. Bez pretjerivanja možemo konstatirati kako se Bura gumenjaci mogu usporediti s većinom renomiranih modela inozemnih proizvođača. Novi mega gumenjak Bura 9.5 iskorak je ovog brodograditelja ka gorostasnim gumenjacima. Karakterizira ga viša razina osnovne opreme, veći komoditet i općenito svi oni elementi koji plovilo uvrštavaju u takozvanu seriju luksuznih plovila. Glavna karakteristika Bure 9.5 je dobro odmjerena kombinacija luksuza i performansi, koja je razvijena i testirana u realnim morskim uvjetima. S duljinom od čak 9,5 metara preko svega, ovaj gumenjak je apsolutni vladar mora, bez obzira radi li se o rekreativnoj plovidbi ili eventualnoj profesionalnoj upotrebi. Veliki kokpit, upotrebljiva kabina, hardtop, sve to pruža kupcima ovaj ogroman gumenjak koji se ponaša poput plovećeg otoka. Mjesta ima u izobilju, valovi se uopće ne osjećaju pa plovidba nalikuje vožnji udobnom limuzinom. Uz sve to i brojne opcije omogućavaju kupcima personalizaciju svakog pojedinog modela.